Pozdrav svima, ja sam Tetka iz Kanade i dobrodošli na moj kanal. U prethodnim videima pričala sam vam nešto o mom biznisu i o svemu i svačemu u biti, koji su moji planovi i slično. Često puta sam znala u komentarima dobiti dojam da neki ljudi misle da ja Kanadu držim na nekakvom tronu i da je Kanada najbolja zemlja na svijetu za život. Naravno ima i ona svoje mane i ja spomenem neke od tih stvari koje meni smetaju. Danas bi vam zapravo htjela ispričati stvari koje meni nedostaju iz Hrvatske. Ja sam nekako mišljenja da je dom zbilja tamo gdje osjećaš da ti je dom i da ne mora to biti vezano uz mjesto, to može biti isključivo vezano uz ljude koji vam nedostaju. Mi živimo ovdje u Kanadi i svi su nam prijatelji i obitelj u Hrvatskoj, u Osijeku konkretno. Uglavnom kada dođete u neku stranu zemlju, naposljetku gledala sam videe i od drugih imigranata na YouTube-u, i kada dođete u neku stranu zemlju, kao što sama riječ kaže, sve vam je strano i imate osjećaj da vam puno stvari nedostaje. Možda ne baš u početku, jer sve vam je novo, imate puno stvari za napraviti, imate za istraživati stvari, ali opet onako s vremenom kada život primi nekakvu rutinu i kada vam svakodnevnica postane kao i svagdje drugdje, zaposlite se, djeca krenu u školu, onda nekada kada se nađete sami onako počnete razmišljati, nostalgija vas uhvati. Mene nostalgija obično uhvati, evo sada ljeti, kada svi po socijalnim mrežama stavljaju kako su otišli na more i šta rade na moru. Ja živim na moru, ali eto, ipak nekako nije osjećaj isti. Danas sam vam zapravo planirala ispričati koje stvari meni danas konkretno nedostaju, evo i nakon skoro 10 godina u Kanadi. Nisu nužno vezani baš za domovinu, jer često puta sam čula ljude koji kažu ja sam ponosan Hrvat. Što to znači biti ponosan što je iz neke zemlje? Meni je ponos isključivo se događa kada nešto ostvarite, kada nešto postignete pa ste ponosni na sebe, ali baš jesam li ja ponosna Hrvatica ili ponosna, ne znam, Njemica, na primjer. Meni to nekako nema smisla. Pa evo da krenemo sa prvom stvari koja mi, neću pričati o stvarima od 1 do 10 koji mi nedostaju, nego čisto stvari koje sam se sjetila. Ali prva stvar koju ću reći, koja mi najviše nedostaje, je to što ne mogu pričati sa mamom kad god poželim. I kada sam živjela u Osijeku, naravno, nisam ja posjećivala svoju obitelj svakodnevno, ali sa mamom sam se svakodnevno zapravo čula i to je uglavnom bilo doći ću kod vas, treba li ti nešto iz grada, jer oni žive na selu. Obično sam dolazila kod njih na kavu, oni piju recimo kavu oko 4 sata i kažem nisam dolazila ni svaki dan, ali dolazila sam recimo svaki drugi, svaki treći kada nisam radila. I to su mi bili dragi trenuci, bila sam kod njih barem za vrijeme te kave, ispričali smo se šta ima, šta se dogodilo, kako je bilo na poslu. Trenutno kako ja sada živim u Kanadi, to baš i nije tako lagano za napraviti, jer mi smo 9 sati razlike s njima, vremenske razlike. I teško je uskladiti vremena, jer oni obično, ja njih obično zovem petkom u vrijeme kada oni piju kavu, dakle to je meni ujutro, njima je poslijepodne. Ali recimo znalo se dogoditi kada sam nešto kuhala, pa pogledam na sat, aha još su budni, ok, idem nazvat jer trebam nešto pitati. Ali vrlo je nezgodno uskladiti vrijeme, jer možda meni ujutro nekada ne odgovara
jer imam nekakve kupovine, jer moram odvesti dijete u školu, jer sam radila i tako, a njima recimo to vrijeme, jel, poslijepodne odgovara. I onda to mi je zapravo najviše nekako teško što nismo u istoj vremenskoj zoni i teško je uskladiti to vrijeme kad ćemo se čuti. Druga stvar koja nam zapravo nedostaje, koju jako često pričamo muž i ja, prisjetimo se onako nekih stvari s nostalgijom, je to zapravo što nam nedostaje neka zajednica ovdje. Da, vi ovdje dođete, ako se želite družiti, možete se družiti. Ako ste društveni, naći ćete si ljude sličnih, recimo, pogleda na svijet, otići ćete u hrvatsku zajednicu i naći ćete si ljude s kojima imate nekakve zajedničke teme. Mi ovako nismo neki, ne da nismo društveni ljudi, ali mi smo sada već u 40-ima, znam, nije to staro, ali ja osobno osjećam da ne tražim sada nekakva duboka prijateljstva. Kao što sam i prethodno jednom rekla, ja imam svoje ljude s kojima se znam oduvijek, imamo svoju povijest, imamo teme o kojima ćemo pričati i ovdje naravno sretnete ljude, zbližite se s nekim ljudima, s drugim narodima, ali ipak onako nije to to. Vi svi koji živite vani shvatit ćete o čemu pričam. Naravno ako ste razvili neka duboka prijateljstva i to je naravno moguće ovdje, ali ta zajednica neka ljudi s kojima imate, eto što bi ja rekla, nekakvu povijest, ipak to malo izostaje. Evo mi smo sad, zapravo sad za Božić kada smo bili ove godine, naš jedan od najboljih prijatelja dobio je dijete i on je sad već 40 godina i naše dijete je veliko, ali on je sad tek dobio dijete i nekako kad čujemo se mi preko interneta i vidimo što on radi, oni nama šalju slike i videa, opet nekad se onako prisjetimo, a joj, baš bismo voljeli da ga gledamo kako odrasta, jer ipak smo mi prijatelji, posjećivali smo se, to je mužev prijatelj s kojim je svirao, nekako se s njim najkomotnije osjeća. Dakle, jedan od boljih prijatelja i sad kad on ima dijete, jel mi nismo tamo da mi možda pomognemo ako im treba, da odemo u šetnje i takve stvari. Onda, ne znam, što se tiče te zajednice, obično naravno propuštamo sve nekakve te obiteljske događaje, vjenčanja, sprovode. I onako nekakva društvena događanja u kojima bismo rado s njima sudjelovali, a ne možemo. Muž je također imao prijatelje s kojima je svirao, imali su čak i svoj bend i redovito su se nalazili vikendima i to naravno nedostaje. Jednostavno onako nedostaje vam čisto nekada da imate, ne znam, možda vam je bio naporan dan ovdje na poslu ili možda vam je trenutno teško i želite se vratiti silno kući, ali eto, nedostaje vam to da nakon napornog dana imate koga nazvati samo zato, da pitate šta ima, jel se dogodilo nešto novo. Ja sam recimo, odnosno mi kao obitelj smo nedjeljom odlazili obično na ručak kod mojih roditelja i onda smo nakon ručka znali otići na sladoled. U Osijeku ima jedna, svi ako ste Slavonci, u Osijeku ima popularna slastičarna koja se zove Petar Pan, ili odemo u hotel Osijek na sladoled i to je nekako bio naš nedjeljni ritual. Toga naravno sada više nemamo i onda kada odemo tamo uživamo koliko možemo u tome, ali da, takve stvari često fale. Sljedeća stvar koju bih napomenula, koja mi nedostaje, možda nije tako bitna stvar, pogotovo mojim ukućanima, njima to ništa ne znači. Ali meni osobno, recimo, a to se podsjetim tek kada dođem u Osijek, fale mi neki proizvodi koje ovdje nemam. Naprimjer, kod nas je sve nešto fancy šmenci. Kad dođete u trgovinu tipa DM ili Miller, pogotovo vi žene možda znate te stvari, to sve onako, sve nešto fancy, svijetli. Ima jako puno proizvoda koje ja ovdje nemam. Pa čak i one obične proizvode koje imamo ovdje, tipa Nivea proizvodi, na primjer, ima ih ovdje, ali kada vi recimo dođete u naš DM, tamo ima jako veliki izbor. Tamo ćete, na primjer, od Niveinih proizvoda, na primjer gelova za tuširanje, pronaći onak 15 vrsta.
Ovdje nema 15 vrsta, ne znam kako u velikim gradovima, ali bila sam tipa i u Shoppersu. Shoppers Drug Mart je ovdje kao recimo ta neka drogerija u koju obično idete za takvu nekakvu kozmetiku i to. I vi kad ovdje dođete, oni imaju te neke američke proizvode koje ja i ne znam baš nešto posebno. Nekako više volim te naše proizvode i navikla sam na njih. Ok, sad sam se ja prilagodila i imam neke proizvode koje ovdje kupujem, što je normalno. Ali uvijek me iznenadi zapravo koliko mi imamo više izbora tamo nekih što se proizvoda tiče nego što imamo ovdje. A kupovala sam zapravo i u Calgaryju i u Vancouveru, u Shoppersu sam bila, ali opet oni imaju taj nekakav limitirani broj proizvoda koje imaju. Naprimjer, ja volim, to sam si sada kada sam za Božić bila, kupila sam si kreme Melem, jer ja jako volim njihove lipstik, nije lipstik, labelo recimo za usne, pa onda imamo u malim okruglim kutijicama, toga sam si na primjer kupila, jer naravno to nema, mislim da je to čak i hrvatski proizvod. Mi ne koristimo recimo proizvode tipa Vegeta, iako može se naći ovdje, Vegeta napolitanke, onda ne znam, oblatne i tako neke, ajvar. Ja ne koristim te za kuhanje, mi smo totalno ovdje nekako promijenili tu svoju prehranu i ne kuham te čušpajze neke, ja nikad nisam bila za to. Mi smo se više prilagodili ovdje pa gledamo što nam je dostupno. Ja iskreno ne volim dugo stajati kraj ještenjaka. Imamo tu neku svoju hranu koja nam ovdje paše. U Calgaryju kada smo živjeli bilo je nekoliko tih kao balkanskih trgovina u kojima smo mogli kupiti neke naše proizvode. Evo, vi koji živite u Calgaryju sigurno znate, ali postojala, mi smo recimo kupovali European Bakery and Deli, postojala je Irina's Bakery, onda u posljednje vrijeme gdje smo i kobasice kupovali je bila Hungarian Deli. Oni su imali jako dobar izbor. European Bakery and Deli, to su držali Albanci jedni i oni već jako dugo isto žive u Calgaryju i tamo su bili pekarski proizvodi, ali imali su isto jedan onako lijep broj naših proizvoda. Tako da navikne se čovjek na nešto. Ja sam recimo ovdje primijetila da oni ovdje imaju tipa all purpose flour kao brašno za sve prigode, ajmo tako reći, koje je onako malo drugačije i točno se osjeti kada pečem, recimo ja pečem domaći kruh kod kuće i kada pečete kolače, nekada se osjeti ta razlika, recimo u Osijeku kad sam pekla iste stvari, trebalo mi je na primjer više brašna, manje tekućine, ovdje je obratno, ovdje trebam na primjer više tekućine kako bi zamijesila neko tijesto i slično. Zatim ono čemu se mi zapravo najviše smijemo, mi smo sa našim djetetom razvili taj, mi to zovemo Junk Food Friday, odnosno petkom, još kad je on bio mali u Osijeku, smo imali taj svoj ritual, oni mene pokupe u školi iz jutarnje smjene i onda odemo do Mekića i kupimo si, to nam je ručak, to mi zovemo, kažem, Junk Food Friday. To smo sad nastavili, to obično održavamo i ovdje i nije uvijek sada ovdje kak smo došli u Mekić, nije uvijek bio Mekić petkom, zato što ovdje su McDonald'si, mislim da sam to već i rekla, onako malo prljavi, što se nama ne sviđa. Kod nas je u Osijeku McDonald's onako fancy restoran. Mislim, naravno nije, ali čišći je. Imamo nekako bolje proizvode, imamo tu neku cool pitu koju mi obožavamo, pitu sa sladoledom što ovdje nema uopće. Onda na našim menijima u McDonald'su ima i salate, što ovdje nema. I tako nakon neke stvari smo si prilagodili. Nije uvijek taj petak bio ni McDonald's, znali smo ovdje otići u KFC i tako nešto slično jer nam se McDonald's nije svidio, ali ovdje u Langfordu konkretno McDonald's je puno bolji nego recimo u Viktoriji. Kada idete, puno je čišći. Kada sam, na primjer, govorila o recimo kozmetičkim proizvodima, preskočila sam i zaboravila sam reći, na primjer, spomenula sam Shoppers Drug Mart. To je kao drogerija u kojoj je i ljekarna.
no recimo ja koristim kozmetiku La Roche-Posay i vi to tamo možete naći baš ono na policama kao kao svaku drugu recimo kozmetiku tipa ne znam Nivea ili L'Oreal ili nešto. Dok recimo u Osijeku je to, vi za takvu kozmetiku morate ići u ljekarnu, uvijek možete pitati magistru da vam objasni razlike između tih nekih stvari i tako, dok ovdje nekako nemam povjerenja u ljude jer to rade tamo ljekarnici, ali oni se ne bave kozmetikom, tipa oni isključivo rade sa lijekovima, jel? Tako da onako nekako nemam povjerenja u njihove savjete, dok recimo u Osijeku općenito u Hrvatskoj nekako više imam povjerenja da će mi osoba koja radi u ljekarni objasniti razlike, dobrobiti i tako neke stvari. I posljednja stvar koju bi spomenula koja mi nedostaje, meni ponekad nedostaje malo više kreativnog rada jer znate, bila sam učiteljica i ne mora zapravo taj kreativni rad biti vezan nužno uz školu i sada ja moram ići raditi u školu, nego jednostavno ja sam uživala raditi tako neke listiće i jesam čak ovdje i u Viktoriji, u Calgaryju ja sam imala, otvarala sam i neke web stranice na Facebooku, radila sam neke svoje listiće i mislim da su bili prilično zanimljivi, no nakon nekog vremena sam zapravo shvatila da moje prijateljice koje su bile učiteljice nisu sad pokazivale, imam ih dosta na Fejsu zapravo i studentskih dana i tako, nisu sad pokazivale baš nekakav interes i onda je to onako prolazilo neopaženo i ja jesam zadovoljila tu nekakvu svoju potrebu za kreativnim radom, ali kada vidite da to nikoga ne zanima, onda i vi nekako malo izgubite motivaciju, ali usprkos tome ja i dan danas smišljam nešto. Spomenula sam već da volim fotografirati, evo našla sam i novi hobi, snimanje videa. Onda znala sam za vrijeme Uskrsa, znala sam pozvati djecu prijatelja s kojima smo se družili, pa napravimo egg hunt, pa im pripremim nekakve poklončiće još dok su bili mali, nekakav paketić sa bojicama, sa listićima, bojankama, osmosmjerkama koje sam ja radila. Uvijek sam imala tog materijala, još uvijek čuvam. Kroz te nekakve stvari sam zadovoljila tu svoju kreativnu potrebu, ali još uvijek nekada mi fali, neko me pitao zašto ne bi ponovo počela raditi sa djecom i tako. Mislim, palo mi je i to na pamet, ali ne u školi, nego više kao nekakve radionice. Ja sam u školi držala ritmiku, pa nekakve kreativne radionice za djecu. Razmišljala sam o tome i ovo nije izgovor, to nije ni isključeno da to opet neću. Istraživala sam već o tome, ali trebaju mi neke dozvole. Ovdje ne možete samo tako raditi sa djecom, bez obzira na to što sam ja bila učiteljica. Ipak mi trebaju nekakve dozvole. Trebam prostor koji se treba platiti. Mislim, živim u stanu, ne mogu tu nikoga dovesti, sada u mom stanu održavam to, tako da je to malo složenije. Ali kažem, kroz te neke svoje aktivnosti, pogotovo kad je moj sin bio mali, sada ga to naravno više ne zanima, onda sam ja njemu smišljala i u vrijeme covida sam mu smišljala nekakve listiće, da ne samo što se tiče kanadske škole, nego i što se tiče hrvatskih stvari, tako da sam on čita i piše hrvatski jer mi smo i na tome radili. Tako da, kao što sam rekla, ima načina da zadovoljim tu svoju kreativnu potrebu, ali nekada mi fali mi to da razmijenim iskustva sa kolegicama, učiteljicama, sa ljudima koje su u tome. I nađem ja načina, ali opet, nedostaje mi to. Evo, zanima me kako vi gledate na ove sve stvari. Nedostaju li vama neke stvari iz vaše domovine? Što konkretno, kako rješavate te stvari, kako zadovoljavate te svoje potrebe u nedostajanju tih stvari, hrane, posla možda koji ne radite. Pričajte mi, komentirajte i odgovorit ću i ja koliko budem stigla i mogla. Ja sam Tetka iz Kanade, pozdravljam vas.